Dobar vam dan, poštovani gledatelji emisije Radosna vijest Slavonsko-brodske televizije. Danas je prva nedjelja Došašća i prva nedjelja nove liturgijske godine. O ovom danu i početku ovog perioda na kraju godine, kalendarske godine, govorimo s našim gostom. To je velečasni Robert Farkaš, župnik župe Svetog Leopolda Mandića. Hvaljamo vam, Isus. Uvijek je bio hvaljen. Na početku smo jedne nove liturgijske godine koja počinje s prvom nedjeljom Došašća. Što znači ovo vrijeme koje je pred nama, ove četiri nedjelje do 25. prosinca, odnosno blagdana Božića? Došašće je važno vrijeme. Vrijeme koje ne bismo smjeli preskočiti, ne bismo smjeli zaboraviti. Nažalost, to se nekako i događa u ovim zadnjih desetak, dvadesetak recimo godina, da se nekako ne osjeti da je advent. Kao da je Božić već počeo tamo negdje 1.12. i kao da je sve već gotovo. A u našoj vjeri nije sve gotovo, tek počinje. Advent ili Došašće je vrijeme priprave, vrijeme gdje bi se trebala malo više zanemariti vanjština, dakle vanjski sjaj blagdanski, a okrenuti se više svojoj nutrini, gdje bi se trebalo pripraviti nekakvo plodno tlo da bi onda moglo doći ono božićno veselje, radost, slavlje, blagdansko blještavilo i sve ono što prati naše blagdane. Što sve u svemu nije loše, ali je preuranjeno. Mi danas ulazimo u Došašće i u našim crkvama, kao što možete vidjeti, nigdje nema blještavila. Sve je obilježeno ljubičastom bojom koja je znak pokore, ozbiljnosti, kajanja. Dakle, sve je onako suzdržano, sve je onako tiho. Želi nas na neki način osloboditi onog izvanjskog da bismo ušli u svoju nutrinu. Da bi se tu dogodile neke pozitivne promjene, neki pozitivni pomaci u kojima nam svakako može pomoći i pohađanje svete mise i pojačana molitva, dobra djela prema bližnjima u potrebi, različite druge pobožnosti koje vjernici čine, sakramenti, ispovjedi i pričesti svakako. Sve to nam može pomoći da naša nutrina dobije jedan procvat, da naša duhovnost poraste, rekao bih. Onda tek možemo na to plodno tlo staviti slavlje blagdana Božića kojem se svi radujemo. Tako da evo, ne bismo smjeli zaboraviti na ovo vrijeme koje danas počinje, koje će trajati evo do Badnjaka, gdje ćemo imati puno prilika, bez obzira na ovu cjelokupnu situaciju u kojoj živimo, puno prilika da se u nama i s nama nešto pozitivno dogodi. To su vremena obnove. Kao što su Došašće, tako i Korizma pred Uskrs. Vremena koja su jedna prigoda, jedan izazov za vjernika da se evo doista okrene onim bitnim vrijednostima, onim bitnim stvarima. Ono što nam se događa vrlo često tijekom godine je da pomalo zanemarimo, zaboravimo, nemamo vremena, ne stignemo, ne sjetimo se i tako dalje. Sad je evo vrijeme da doista evo malo sve ostalo stavimo po stranu i da se okrenemo onom bitnom, onom važnom, onom na što nas poziva Božja riječ, koja evo će odzvanjati svako jutro na našim zornicama, svake nedjelje u tijeku Došašća i koja će uvijek biti jedan veliki Božji poziv čovjeku. Današnje evanđelje govori jednu poruku bdjenja, simbolično na početku još jednog Došašća. Da, prvi dio Došašća je obilježen podsjećanjem na Kristov ponovni dolazak. Naime, ovaj svijet će završiti upravo tim događajem i nakon što dođe do kraja zla i smrti i svega onoga što ispunjava ovu stvarnost, nastaće novi svijet. Taj dan mi nazivamo Kristov ponovni dolazak, neki ga zovu sudnji dan, neki ga zovu smak svijeta. Mi se radije koristimo izrazom ponovni i drugi Kristov dolazak. To je prvi dio Došašća i zato je on obilježen pozivom bdite, budni budite, probudite se, Gospodin dolazi. Uspoređuje se sa onim slugama koje čekaju svoga gospodara koji se vraća iz svatova kasno negdje u zoru, tko zna kad, da mu odmah otvore čim stigne i pokuca, da ga posluže doručkom, da ga dočekaju, da mu požele dobrodošlicu kući. Evo takvim nekim slikama Isus u stvari opisuje naš život i našu spremnost da u svakom trenutku budemo spremni susresti se s Bogom oči u oči, jer On će doći na kraju vremena,
ali on dolazi u naš život. Trenutak našeg odlaska s ovog svijeta je svojevrsni susret sa Gospodinom. To je njegov dolazak u moj osobni život. I to je moj sudnji dan. I to je moj trenutak ponovno Kristovog dolaska u moj život. Dakle, i za taj trenutak, kojega kršćanin nikako ne smije zaboraviti, jer je jako sudbonosan, on je početak vječnosti, lijepe ili ružne. A s druge strane, evo, i taj Kristov ponovni dolazak u cijeli svijet, također je nešto što ne znamo kada će biti. Dakle, kad iščekujem nešto što ne znam kada će biti, onda moram u svakom trenutku biti spreman dočekati taj trenutak. Evo, u takvim nekim mislima prolazi prvi dio došašća, dakle, priprava na Kristov ponovni dolazak, a onda zadnji dio došašća je podsjećanje na onaj prvi Kristov dolazak koji se dogodio na Božić, kada se Krist rodio u Betlehemu. To je bio njegov prvi dolazak. To je onih zadnjih tjedan dana pred Božić. Tada već crkva počinje klicati, radovati se, prisjećati se svih tih lijepih događaja, spominjati Mariju i Josipa, sve one likove koji su tu, sve one osobe koje su tu bile prisutne u svim tim događajima. I onda dolazi slavlje Božića. Dakle, jedna stupnjevita priprava koja bi takva trebala ostati jer nije bez razloga takva. Ona želi doista, dakle, staviti na površinu, na prvo mjesto, one važne i bitne stvari koje bi trebale onda usmjeravati kršćaninov život. Od sutra, odnosno od ponedjeljka, kreću i zornice. Koji je zapravo smisao zornica? Što zapravo potiče vjernike da to rano ustajanje čini u pripremi za Božić? Zornice su duga tradicija u katoličkoj crkvi. One su nastale u principu upravo kao jedan, da kažem tako, izvanjski odgovor na ono što nam Gospodin poručuje. Dakle, budni budite, bdijte, ne spavajte, probudite se. Jel? Pa su kršćani nekako htjeli da i njihova vanjština bude nekako označena buđenjem. Zato su uvedene te zornice koje su nekad bile čak i u 5 sati ujutro, dakle po mraku, dakle praktički su ljudi dočekivali zoru na zornicama, zato se tako i zovu na kraju. Danas smo se prilagodili malo novom radnom vremenu i školama i tako dalje, pa je to nešto kasnije, ali je smisao isti. Dakle, želimo i na tjelesni način pokazati da smo od ranog jutra na nogama. Dakle, tu smo i to ne bilo gdje, nego prvo pred oltarom, prvo u crkvi, prvo pred Bogom, a onda idemo raditi u školu i tako dalje. Dakle, za kršćanstvo je jako važno i to je bitno i za advent, za došašće, dakle, ta usklađenost nutrine i vanjštine. Ako je vanjština božićna, ako su drvca božićna okićena, ako su lampice popaljene, ako je sve ukrašeno, onda to nije u skladu s onim što se događa u nama u došašću, a to je kajanje, obraćenje, molitva, dakle jedno tiho i nenametljivo činjenje dobrih djela potrebnima. Onda dolazi do odudaranja. Zato mi se čini da je sve preuranjeno, da je sve isforsirano i da u stvari dolazi do tog raskoraka. Dakle, između onoga unutra i onoga što mene okružuje. Dođem u crkvu, tu vidim jednu skromnost, jednostavnost, izađem na ulicu, sve blješti kao da je badnjak. Dakle, tako i kod zornica. Dakle, mi smo kršćani uvijek željeli vanjštinom svojom pokazati onu unutarnju duhovnu budnost, duhovnu spremnost da se u svakom trenutku susretnemo sa svojim Spasiteljem. Ova godina epidemiološki je nezabilježena u novijoj ljudskoj povijesti, tako ima utjecaja na sve aspekte života, uključujući i vjerski. Dobili smo nove upute, odnosno nove mjere za suzbijanje širenja ove pandemije. Tako je, odnosi se dio i na crkvu, manji broj ljudi na svetim misama, manji broj ljudi na zornicama, no nekako daje priliku da se vratimo tim istinskim vrijednostima došašća i umjesto sjaja adventskih sajmova povučemo se u sebe i duboko razmislimo o tome što nas očekuje, zapravo što se događa na 25. prosinca kada Bog se utjelovljuje. Da. Upravo tako. Svakom zlu ima nešto dobra, kaže naš narod u svojoj mudrosti narodnoj. Tako i u ovoj epidemiji. Mi smo ljudi izgleda prilično tvrdoglavi, teško mijenjamo nešto što smo rado usvojili.
I onda nam se čini da nam netko nešto oduzima. Međutim, izgleda da nas nekada neke situacije jednostavno moraju natjerati. Da neke stvari maknemo sa strane, da neke stvari drugačije postavimo, da neke stvari drugačije počnemo promatrati. Tako mi se čini da i ova epidemija će ukinuti puno toga izvanjskoga. Nisam protiv dakako ni druženja, niti da se ljudi međusobno evo i susreću i da popiju čašu kuhanoga vina i da kupe neki suvenir. Uopće nisam protiv toga. Samo želim reći da je to možda postalo previše naglašeno i da je cijelo došašće u stvari postalo kuhano vino i pečene kobasice, da je malo ostalo od onog temeljnog i bitnog zašto uopće došašće i postoji i da mi se čini da će nas ova vremena i ne samo u ovom području crkvenom, nego i u mnogim drugim područjima života natjerati da se vratimo na tvorničke postavke, da tako kažem, a to je da se vratimo na ono izvorno, na ono bitno. Da vidimo da došašće može biti itekako lijepo i bez sjaja i blještavila, da vidimo da se i mnoge druge prilike u životu mogu proslaviti vrlo lijepo sa manjim brojem ljudi, da puno toga potrošačkog što nam je nametnuto i što smo mi objeručke prihvatili sa zapada, da je to u stvari u principu vrlo relativno. I da život ide dalje i bez toga i da se puno skromnije, puno jednostavnije stvari mogu obilježiti. Mi smo to u crkvi govorili evo od 90-ih godina kada je krenuo taj potrošački mentalitet u božićne blagdane, kasnije i uskrsne naravno. Govorili smo upravo to da treba stati, da treba malo skromnije, da treba malo jednostavnije. Naše slavlje krizmi, prvih pričesti, sve je to postalo vrlo glamurozno, sve je to postalo, čini mi se, čak i prešlo neke granice. Sada je došlo vrijeme da nekako malo sve to skupa opet ponovno vratimo na ono što smo mi kršćani u principu stoljećima činili, a to je da smo stvari slavili u krugu najdražih, najbližih, svoje obitelji, da su u tim nekim bitnim trenucima života sa mnom bili oni koji trebaju biti, koji su najvažniji, koji su najbliži. Međutim, kad se tu upetlja novac, kad se tu upetlja profit, kad se tu upetlja mnogo toga drugoga, onda nužno one važne i bitne stvari ostanu negdje u pozadini. Sačuvaju ih jedino oni koji se doista trude, koji doista razmišljaju svojom glavom, koji doista nastoje ne izgubiti taj smisao adventa, smisao Božića, koji žele nekako prihvatiti ono što im vjera sugerira, a došašće i Božicu prvenstveno vjerski blagdani, ne potrošački, nego vjerski. Evo, možda će biti prilika da se toga svega ponovno spomenemo. Prilika, s obzirom da su misna slavlja i zornice ograničene 25 vjernika u jednoj crkvi, prilika da se možda na jednoj osobnoj razini ponovo upoznamo sa Svetim pismom i porukama kroz ovo došašće, u krugu svoje obitelji, u molitvama sa roditeljima, sa djecom, na jedan drugačiji način povežemo i skupimo tu snagu da se i ovaj teški period, svakako nije lagano, nekako prođemo što bolje. Mi ćemo dakako poštivati u crkvama epidemiološka pravila, kao što smo ih i cijelo vrijeme do sada poštivali. U našim crkvama se već jako dugo nose maske i to svi od prvog do zadnjega. Dakle, to treba naglasiti radi javnosti jer se svašta priča. Dakle, mi u crkvama doista, počevši od svećenika i ministranata, pa skroz do vjernika, svi smo u epidemiološkim pravilima. Naša su sjedeća mjesta, kao što možete vidjeti ovdje, označena, da ljudi budu na razmaku. Dakle, crkva je uvijek poštivala epidemiološka pravila, vodeći brigu o zdravlju svojih članova i svih drugih koji nisu njezini članovi. Tako ćemo se i mi prilagoditi ovom vremenu. Žao nam je što je do ovoga svega došlo. Željeli bismo pune crkve, ljudi vole zornice. Međutim, evo, sada ćemo morati onako kako možemo. Sretni smo što nismo posve zatvoreni, kao pred Uskrs, a evo, da bismo voljeli bolje i ljepše, voljeli bismo. Međutim, evo, moramo se očito malo strpiti, moramo očito malo spustiti loptu, da tako kažem. I evo, opet ponovno kažem, iznova pronaći ono što smo sve prebacili u crkvu. Dakle, i molitvu, i slavlja, i sve smo prebacili u crkvu. U domovima su ostali naši ukrasi, obiteljska molitva je gotovo izumrla,
osim u vrlo rijetkim obiteljima. Obiteljske pobožnosti, zajedničke i tako dalje, naši lijepi običaji za Badnjak, recimo, obiteljski, su posve izumrli jer Bor je okićen već 1.12. Dakle, više nema tih nekih lijepih običaja gdje su ljudi kitili Bor, pjevali božićne pjesme, sa svojom djecom razgovarali o malom Isusu, možda pogledali neki lijepi film o Isusovom rođenju, crtani film, igrani film, bez obzira. Pustili na mobitel, ako ne znaju pjevati, lijepe božićne pjesme, onda krenuli na polnočku, prije toga lijepo večerali, Badnju, posnu večeru. To su neki naši lijepi običaji kršćanski koji smo stoljećima radili. Sada smo sve prebacili u crkvu, uveli smo dječje polnočke, tako da ne moramo kod kuće moliti, nego idemo da nam svećenik nešto u crkvi napravi. Da ne moramo ništa, nego da sve bude u crkvi. Tako je, čini mi se, ona obiteljska razina vjere u dobroj mjeri izumrla. Možda je prilika, evo, baš u ovim vremenima, da oživimo i te stvari, ako ne znamo, da se raspitamo, da naučimo, da pitamo svećenike. Biće puno materijala sigurno objavljeno na internetu, a svi se služe internetom, osim možda najstarijih sugrađana, gdje se može naći izuzetno puno materijala i za molitvu, i za pjesmu, i za razgovor s djecom, i za mnoge stvari koje možda nećemo baš onako sve moći ove godine kao što smo to mogli prošloga dožašća. Nema razloga da i ove godine ne dočekamo Božić na jedan dostojanstven i vjernički način. Hvala vam veličasni na ovom razgovoru i puno sreće sljedećim tjednima. Treba će nam svima. Hvala i ja vama to od srca želim i svim gledateljima.